Ante. Se nasilne smrti brojnih hrabrih hrvatskih branitelja diljem domovine, a u našim srcima i mislima bude se osjećaj poštovanja i divljenja prema njima. Sa zahvalnošću se sjećamo njih i svih poginulih, preminulih i nestalih hrvatskih branitelja. Kao slobodni građani Republike Hrvatske, koji voli i poštuju svoj dom i domovinu, spominjimo se svih onih koji su ugradili svoje živote u temelje naše samostalnosti, neovisnosti i slobode. Što bi danas od nas bilo i gdje bismo završili da nije bilo ovih hrabri branitelja i onog velikog mnoštva njima sličnih? Kao kršćanski vjernici prosvjetljeni vjerom,
Svjesni smo da svaka žrtva u dimenziji Isusova križa i njegovog uskrsnuća ima svoj smisao i da se ništa od toga ne može i neće izgubiti. Čovjek može zaboraviti, može krivo vrednovati tuđu žrtvu, može o njoj krivo govoriti, ali Bog ne zaboravi. Božem srcu, Bogu ljubavi, koji je sama dobrota, ne promiče ni najmanja žrtva ovome životu, a kamoli žrtva vlastitoga života. Jer Bog sve vidi, sve vrednuje i sve obilno nagrađuje. U tome svjetlo mi danas molimo za dušu ovdje poginulih branitelja i za sve naše poginule, preminule i nestale vojnike, policajce, branitelje koji se hrabro borili za slobodu našeg naroda i naše domovine. Neka im Bog ljubavi u vječnoj domovini, kamo smo svi usmjereni, mi hodočasnici na ovoj zemlji, bude nagrada u zajedništvu sa svima svetima u nebu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pokoj vječni daruj Gospodine. Počivali u miru. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. I za našeg prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od slame. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku.
vječni, daruj mu Gospodine, počivao u miru, u imenu Oca i Sina i Duha Svetoga.